Krst na Splitskom Poljudu digao je na noge cijelu fudbalsku i političku javnost. Nadam se da huligani neće pobijediti i tražimo od svih da zaštite hrvatsku nogometnu vrstu. UEFA je već 3 puta slala hrvatskoj vladi protestna pisma zbog sličnih dešavanja na utakmicama. Nesumnjivo je da ćemo biti opet strogo kažnjeni. Hrvatski nogometni savez surađuje sa Ministarstvom unutarnjih poslova. Kukasti krst na stadionu osudili su i predsjednica Hrvatske kao i državna vlada. Najoštrije osuđujem iscrtavanje svastike na travi stadiona Poljud na sinoćnoj utakmici reprezentacija Hrvatske i Italije u Splitu. Hrvatska ima najbolje i najvjernije navijače, ali i vrlo ozbiljan problem sa huliganima kojima je cilj ocrniti ne samo hrvatski fudbal, nego i hrvatsku državu. Takav postupak nanio je veliku sramotu i naštetio ugledu Republike Hrvatske, čije se državne institucije ustrajno zalažu za demokratske, evropske i antifašističke vrijednosti. Jednako tako je nanio štetu hrvatskoj reprezentaciji. Vlada izražava veliko nezadovoljstvo zbog nemara organizatora utakmice, koji je propustio učiniti sve potrebno da se spriječi takav incident. Reagovali su i ostali državni i stranački zvaničnici. Više nećemo morati voditi borbu protiv kukastih križeva, protiv fašističke i nacističke simbolike Drugog svjetskog rata, ali desničarski ekstremizam koji je uveden u hrvatsku politiku očito je ponovno otvorio prostor takvim tipovima. To je sramota, to je prije svega napad na Hrvatsku, napad na slobodu, napad na europske temelje. To ne mogu vjerovati da u Splitu se može dogoditi. Jedva su čekali da im dođe reprezentacija, onda su to napravili. Ne znam šta bih rekao, mislim da je sramota bačena na ovaj grad. Splitska policija uzela je dio travnjaka te je poslan u Centar za forenzička ispitivanja u Zagrebu. Hrvatski mediji prenose da se najvjerovatnije radi o tekućini koja je prolivena na travnjaku, zbog čega je taj dio trave izgorio, a može se uočiti tek paljenjem reflektora na stadionu.